Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas ćemo imati jedan zanimljivi video, ja se nadam da će vam se svidjeti, a to je video o božićnom dekoriranju, ajde, po prazničnom dekoriranju. Čitala sam poruku, ja sam bila u Actionu i kupila sam neke stvari. Tako da, hajmo krenuti, lijepo, sad ću ja vas možda malo približiti, tako, da vi vidite što sam ja tu uzela. E pa, za početak imamo ovu veliku kutiju, sad ja samo da vidim, vidit ćete vi to. Uzela sam i ovu plastičnu, mokra je zbog kiše, jer ona je kiša padala tamo. E, ovako, imamo ove LED lampice od 800 komada, piše da ima. Imaju 8 funkcija, pa nisu nešto najšteljivije, ali dobro. Ovo je novčanik. Onda imamo ovaj Pink Stuff univerzalni čistač. Imam negdje pastu otvorenu, ali ne znam gdje, pa sam uzela ovo. Onda sam uzela dvije ove dekorativne ove lampice. Dva komada, to su zadnja dva koja su ostala. Baterije. Onda sam uzela ovu jednu metalnu mjericu. Znači, možete unutra, ja moram ovo škicati, da vam se to vidi. Dakle, imate unutra ove mjere, jeli, do 1000 ml. I metalna je, pa mi se svidjela. Onda sam ja uzela još lampica. Ove su kao sa juta, ili kako se to zove, ne znam, uglavnom. To sam uzela. Ovo je račun. Uzela sam još ove lampice za prozor. Imala sam već prije lampice za prozor. Nisu bile u obliku zvijezdica. I sviđale su mi se. Jako su bile lijepe. Čak i po ljeti ovoga, kada ste na balkonu i upalite njih, jako lijepo izgledaju. Samo što su, ja mislim, kod mene već one druge pregorile. I za kraj imam još ove lampice. Ovo su kao nekakve laterne. Tako da, eto. I ova jedna velika kutija. Nju ćemo ostaviti sa strane. I glavna zvijezda cijelog shoppinga je ovaj veliki bor. Sad ja ne znam da li vidite ovaj bor. Ali vjerovat ćete mi na riječ. Dakle, 2 m 10 je visok. Ima 639 vrhova. I ima nogice uključene. Tako da ćemo mi to sada lijepo sve raspakirati. I ukrasiti. I izmisliti mjesto gdje ćemo mi to staviti. E, ali ja imam i od prošle godine. Mislim od prošle godine, od prošlih godina dekoracije koje ćemo isto iskoristiti. Ovo sam našla random, vrh za bor, bio je 1 euro, pa sam ga uzela. Tako da vidjet ćemo što ćemo iskoristiti. Ove nekakve dekoracije što su možda uništene ili potrebno ćemo baciti. E, tako. Mislim da ću povući stol ovamo i onda ću ovdje, opa, ovdje će biti ono lijepo mjesto i tu ima, gdje mi je ruka, ovdje ima i produženi kabel, tako da to nije problem. E pa, hajmo krenuti.
drugačije to sve izgledalo. Ovo će sad sutra sve biti lijepo šareno, ali nema veze. Svakako će kiša pasti i opet sve. Ovo ne znam, ovo je izvana. Svakako će kiša pasti i sve će onda opet biti isto. Završni rezultat. Ja se nadam da vam se sviđa. Meni je jako lijepo. Kao što sam spomenula prije, sva ta svjetla tako nekako stvore poseban ugođaj. Ovdje smo još ostavili malo jeseni. Ovaj dio još nisam uvijek, to sam sad samo ovako nabacala, ali to budem slobodna, onda ću oko toga se boriti. Ovo su kućice.